Uskrs nam stiže, a s njim i veselje koje donose naši omiljeni likovi, šareni, razigrani i uvijek spremni za zabavu. Uskršnji Zeko, Seka Zeka i Braco Zeko, Zeko princeza i Zeči princ, Leptirica i Zekine pomoćnice pobrinuti će se da donesu veselje i radost djeci i odraslima. Djeca će imati priliku sudjelovati u pravoj pustolovini, potraga za pisanicama, koja će ih pretvoriti u prave male istraživače. Dalal animatori voditi će razne igre. A kad je već Uskrs, zašto ga ne bi malo uljepšali i s oslikavanjem? Face painting donosi osmijehe i pretvara mališane u prave uskrsne junake. No, to nije sve. Pripremili smo i zabavnu lutkarsku predstavu koja će zaokupiti dječju maštu i povesti ih u svijet čarolije i smijeha. Uskrs je vrijeme kada zajedno stvaramo uspomene, a mi ćemo se pobrinuti da one budu najljepše moguće. Ne propustite priliku, rezervirajte svoj termin na vrijeme i dopustite da Uskrs učinimo još posebnim. Zeko i vaš Dalal tim.